kod obreda i rituala je kod nas, kao i kod Indijanaca, bio jako važan sjeverozapadni smjer. Njemci je u kući još uvijek zovu Herrgottsecke, znači Bogekov kutak, tamo gdje sunce zalazi. Oni imaju onaj križeca i tu moliju. Mnogi domoroci se čude kako bijeli čovjek uopće može živjeti, a da ne zna smjer u kojem se nalazi istok ili sjever. Šatori Indijanaca su uvijek postavljeni tako da je otvor prema istoku i ujutarnje sunce ih budi i pozdravlja. U isti smjer gledaju i u mnogim kulturama pokopani mrtvarci. U Vedama piše sve je hrana, sve je hrana, ali sve je i Bog. Bog je hrana. Samo tko ima tu svijest kada jede, taj jede ispravno. A sad jedemo, jedan je fino ili iz navike. Više iz navike. U našim snovima, kroz naše želje, misli, izbore, žrtve i napore, stvaramo realnost u kojoj živimo. Naše mentalno ili tjelesno djelo postane uzrok naše sudbine i bilo vjerovanje tih domorodaca. Domovinu doživljavamo još prije našeg rođenja, preko hrane koju jede i vodu koju nam majka pije. To nas okarakterizira i baždari na vibracije zemlje po kojoj ćemo kasnije sami hodati. Tako smo spojeni sa prirodom oko nas. Znači još prije rođenja. Tu volja spomenuti i kolektivnu svijest. Kada znanje prelazi telepatske na druge jedinke, jer je postignuta kritična masa. Znači ako puno ljudi neke shvaća, to se jednostavno ona prebaci na one ostale. Inače ima i biljni svijet, veliki utjecaj na narav ljudi. Oni su drugačiji kada žive ispod visokog ozbiljnog rasta, nego kada su okruženi prozračnim brezama. Sigurno je da osim urođene rase, na nas djeluje zemlja i klima, hrana i naše zaposlenje kako bi se otpunio karakter jednog naroda. Zato se rana plemena su se nastanila tamo gdje im se svidjelo i gdje je područje bilo sa njima u harmoniji. Sad okay, o druidima. Oko 20 godina je kandidat za druida. Je po zabačenim šumskim školama učio poput indijskih brahmana na pamet sa srcem tisuće stihova o mudrosti i znanju. Jer ono što se ne nosi u srcu nije za druide bilo pravo znanje. Tu u izolaciji je mladić bio oslobođen od svjetovnih briga i problema, od poreza i vojne obveze. U prvih 7 godina je učio na pamet u rime pretvorene predaje, postao tako pjevač, bard i pripovjedač. Zatim je idućih 7 godina usavršio svoj dar vidovitosti i postao prorok, gatao i pričao sa bogovima. Ali tek nakon sljedećih 7 godina rada postao je priznati druid i temelj keltskog društva. Znači, možete znači da postoji i da ponekad i vježbanje traje godinama dok se nauči razumjeti jezik, genius loki, duha jednog mjesta. Tako da mi ne možemo shvatiti tu keltsko origam pismo koja se piše sa 20 znakova i svaki znak simbolizira jedno drvo. Jer mi nemamo takav pristup tom drvetu kako su imali Kelti. Iz istih razloga su redovnici benediktinci svoje samostane upravo zbog toga genius loka, duha mjernog mjesta, grali na izvorima.
jer im oni nisu iz dubina samo davali vodu, nego i inspiraciju. Mnogi ne znaju da je za Slavene sunce ti žarko. Sunce ti žarko je predstavljalo najveću od svih kletve. Taj izraz je značio osveta je moja. I dolazi iz vremena kada je sunce bio bog, onako kako je preko noći okovan u tamnici snježnih mrzlih divova i čini mu se nepravda, tako se i svaki dan pobjedonosno oslobađa i opodne blješti na sjajnom nebu, uživajući u svojoj pobjedi nad mrakom. Znači, ako ja sad velim nekom koji me zajebava i jebe, sunce ti žarko, to znači svaka rit doje na svoj šekret. I najebet ćeš kad tad, da to kaj mi sad djelaš. Aha. Bilje koje se koristilo za otrove i otrovne napitke, koje su trebali donijeti smrt i bol neprijatelju, su Kelti brali kod zalaska sunca, jer je onda najsnažnije kada izlaze šišmiši i kada sunce kao smrtno ranjeni junak potone u dubinu noći. Tako se inače i ljekovito bilje bere odmah poslije mladog mjeseca, kada mu je srp tek vidljiv, ali se bilje nikada ne bere kod punog mjeseca. Mjesečina uzima bilju njihovu ljekovitu moć. Ono treba mnogo sunca, ali malo mjeseca. Tanki nebeski srp je znak kada se bilje sakuplja, jer je onda u biljkama i najmanje vode. A kod punog mjeseca najviše vode, jer mjesec na sve djeluje kao i na mora, gdje stvaraju plimu i oseku. Zanimljivo je da tako kod punog mjeseca sve ima zbog više vode veću težinu, a kod mladog mjeseca je sve bolje kvalitete, trajnije, čvršće i ljekovitost je veća. Još je Plinijos savjetovao rimske seljake neka prodaju na tržnici plodove ubrane za pun mjesec, jer će biti teže i zarada veća, a one za sebe da uberu kod mladog mjeseca, jer mnogo može duže stajati. Savjetovao je i da se krvna smjesa za životinje reže kod mladog mjeseca, jer onda ne trune tako lako. Znači, to isto dobro znate. U nekoj post-apokalipsi, ako imate stoku. Kod rituala sakupljanja ljekovitog bilja, travari su krenuli u rano jutro na tašte bez da govore ili pogledaju unatrag na svoj put. Da iskopavanje korijena koristili su druidi jelene rogove, kremenove oštrice ili zlato. Nigdje na svijetu se nisu koristili željezni alati jer bi oni preplašili duhove. To je isto vredno znati za naše travare. Suprotno priči o stvaranju iz Biblije, kod Kelta su se istodobno ispred drveta života pojavili muškarac i žena. Ta jednakost je značila da i muškarac i žena u brak moraju donijeti miras. Čak su i kćeri imale pravo izabrati si muškarca kada su bile spremne za udaju. Onda se organiziralo slavlje na koje su bili pozvani svi mladi muškarci. Cura je izabrala svog budućeg muža i potvrdila izbor time što mu je donijela vodu da se opere ruke. Zatim se plesilo jer su Kelti vjerovali u ljekovitost plesa i rado ga prakticirali. Ko ne zna, Kelti su ono kje imamo u crtićima Asterix i Obelix. Ne može svako pričati priče. Opao, pička ti materna. Kod većine naroda su to samo oni iskusni, stari, mudri i vidoviti, koji to znaju. Jer kada oni pričaju, svi znaju da je to istina. Ti se ne mogu pohvaliti, ali da one koji ne vjeruju, jer bi ovo lice moglo lagati. Naravno da ne bi, tako da ovo sve kad pišem, kad čitam, je istina.
U keltskim mitovima se spominju Finn i njegovi sljedbenici, koji su bili u Irskoj neka vrsta policije. Finn je bio poput generala i imao je podređeno 3 pješadijska puka nalik rimskoj legije. Svaki puk imao je 3000 ljudi. Znači 9000 ljudi su imali čak da brane irske obale. Za vrijeme 6 rimskih mjeseci vojnici bi se miješali sa narodom, ali tijekom ljeta za hranu su se morali brinuti sami, lovom, ribolovom i sakupljanjem plodova i bilja. Živjeli su u šumama ili na pustopoljinama, kaleći se takvim načinom života za predstojeće bitke. Nije bilo lako postati članom te poznate skupine. Kandidat nije samo mora biti vrsni ratnik, već je mora biti i pjesnik i obrazovan čovjek. Morao se odleći reći svog klana i prisegnuti da nikada neće osjetiti nekog svojih rođaka, niti da će oni osjetiti njega. Obvezao se da nikada neće odbiti gostoprimstvo onome koga traže, da nikada u bitci neće otkrenuti leđa svome suborcu i nikada povrijediti bilo koju ženu. Također je morao proći kroz najteže fizičke kušnje. Irska tradicija nam prenosi da su ti ljudi imali veličanstvene, zapravo nevjerojatne osobine. Znači 9000 takvih ljudi. Onaj tko je htio ući u to ratničko bratstvo je prvo morao do koljena zagaziti u jamu koja je bila iskopana samo za tu priliku. Ruke su mu bile štit, a na sebi je imao samo štap od ljeske. 9 ratnika naoružanih kopljima stajalo bi na udaljenosti od 9 koraka i odjednom bi koplja bacili na njega. Ispitanik nije bio prihvaćen ako sva koplja nije uspio odbiti od sebe. Jebiga, mogu tu i poginuti, a neki valjda jesu. Nakon tog prvog zadatka dali bi mu prednost od 3 lige, a zatim bi ga naoružano ženi ljudi lovili po šumi. Liga je mjera za dužinu i predstavlja razdaljinu koja jedna osoba može prepešačiti za 1 sat. Znači 3 sata. Keltska jedinica je bila prilično kratka, oko 1,5 rimske milje, što približno iznosi 2,275 metara. Znači 2,2 km. Znači keltska jedinica, znači ima prednost od 6,6 km. Ako bi mu se samo jedan približio u toj potjeri koja je trajala danima i ranio ga, nije mogao pristupiti Feničancima. Ako je uspio nakon 3 dana pobjeći nepovrijeđen, ili ako je izgubio pramen kose ili je pri bijegu slomio neku grančicu, ili pak ako mu se na kraju oružje treslo u rukama, bio je odbijen. Uz ove testove morao je preskočiti prepreku u visini svog čela i u punoj brzini zaustaviti se ispod druge u visini svog koljena, ili izvaditi trn iz svoje pete u trku bez zaustavljanja. E, to su bile face, a ne mi sad. Inače su Kelti smatrali da čovjek mora biti vitak, tako da mene bi mom izbacili, jer sam predebel. Ratnik je u osnovi bio čovjek od akcije. Nije vjera ono što spašava čovjeka, nego je čovjek taj koji opravdava vjeru. On prezire sam novac, vještino stjecanja i gomilanja, jer bogatstvo ometa mudrost. E, recite to našim političarima. Raskoš je smatrana najvećom prijetnjom muževnosti i od ratničkog se staleža očekivala najstroža jednostavnost života. Financije su se smatrale nečim nižim u usporedbi sa moralnim i intelektualnim pozivima. Glavni cilj njihovog obrazovanja bila je odlučnost karaktera. Od svih velikih životnih zanimanja
trgovina je bila najudaljenija od ratničke profesije, tako da trgovac kod nas u Europi sve do renesanse zauzima najniže mjesto u kategoriji poziva. E, moj hercegovački švercar i pička materina, a? Niste vi radnike, nego ste samo trgovce. Ali se ne čuje više kajkarska riječ u Zagrebu, nažalost. Pristojnost koja prelazi prave granice postane laž. A trgovci su majstori neiskrenosti. Laganje i dvosmislen govor smatrani su jednako kukavičnim. Najveći junaci su čak i zakletvu smatrali degradacijom svoje časti. Znači, nikad niko nije rekao da se kune u nešto, jer to nije bilo muževno, niti je bilo časno. To rade samo nečasne osobe. Ono kao, majke mi ovo, majke mi ono. Ratnici nisu oni koji se bore i ubijaju, jer nitko nema pravo oduzeti tuđi život. Ratnik je za njega onaj koji žrtvuje sebe za boljitak drugih. Zadatak ratnika je da se brine za starce, za nemoćne, da brani slabe, djecu i budućnost čovječanstva. Inače, Čeruki Indijanci su imali izreku da je ženi najveći poziv njenog muškarca dopratiti do njegove duše, kako bi se spojio opet sa svojim izvorom. A muškarcu najveći poziv čuvati ženu da može slobodna i sigurna pod njegovom zaštitom kročiti po ovoj zemlji. Možete znači da se inače i prakticiralo spavanje ispod ljeske da bi se došlo do vidovitih snova ili stupilo u kontakt sa susretljivim patuljcima ili vilama. Spavanje pak ipak bazge je donijelo erotske snove i pomagalo je kod plodnosti. Ljeska nas spaja sa drugim svijetom, a oni tamo preko znaju o našoj stvarnosti mnogo više nego mi. Zanimljivo je da se one u neki lijek nikada nisu stavljale više od 4 biljke. To je univerzalno za sve travare svijeta. Broj 4 je kod Indijanaca isto sakralni broj. Kada neki seoski doktor ili babica nisu znali lijeka, zvao se pastir, jer on je poznavao svaku biljku, a svugdje gdje u svijetu ima pastira, oni su i najcjenije travari. Inače su se sušeni cvjetovi ljeske su se posoljeni davali kravama da one za uzvrat nama poklone više mlijeka. Muškarac koji nema erekciju mora udom udarati po ljeskovoj šibi da mu se vrati potencija. Grane su dobre za čišćenje zubi, a cvjetovi za čaj koji pospješuje znojenje. Inače su i sudovi, oni narodni, su se 3 puta ugodno su se to se sudilo protiv dijela, tijela i života, imovine i imanja. Tih sudova je još bilo do 14. stoljeća leće u Njemačkoj. Aha, bazga. U Tirolu se prave križevi za svježe grobove od bazgenog drveta. Ako drvo prolista, to je znak kako je pokojnik došao u nebo. Iz bazgenih bobica, koje su znači sirove otrovne, žene su kuhale pire koji je čistio probavu, a vruća juha od bobica je bila omiljena hrana prije zime. To se dalo ljudima u zimi potrebne vitamine, stimuliralo im je imunitet i jačalo živčani sustav. Bobice su se i pržile pa grickale, a osušene na suncu mogu se skladištiti preko godinu dana. Znači sad mi se kupljamo inače cvjetove bazge, a može se taj bobica isto kao survival hrana.